Cvijet banane i njegove prednosti za osobe s dijabetesom. Cvijet banane odavno je poznat ne samo kao popularan sastojak u kulinarstvu, već i kao vrijedna ljekovita biljka koja pomaže u rješavanju brojnih zdravstvenih problema, posebno kod kontrole dijabetesa. Znanstvena istraživanja dokazala su da cvijet banane može regulirati razinu šećera u krvi, poboljšati cjelokupno zdravlje i spriječiti mnoge komplikacije povezane s dijabetesom. Nutritivni sastav cvijeta banane. Cvijet banane je namirnica s niskim kalorijama, ali bogata hranjivim tvarima. U 100 g cvijeta banane natopljenog u blago slanoj vodi sadrži 23 kalorije, 4 g ugljikohidrata, 1,5 g proteina, 0 g masti. Osim toga, cvijet banane osigurava minerale, fosfor, kalcij, kalij, magnezij, željezo, cink i bakar, ključne za važne tjelesne funkcije. Vitamini, vitamin C i B6, koji jačaju imunitet i pomažu u metabolizmu energije. Antioksidanse, kversatin, katehin, fenol, teinin i sepanan, spojeve koji štite stanice od oštećenja i smanjuju rizik od kroničnih bolesti. Prednosti cvijeta banane za osobe s dijabetesom. Regulacija šećera u krvi. Cvijet banane bogat je vlaknima koja usporavaju probavu i apsorpciju šećera, spriječavajući nagli porast razine glukoze u krvi nakon obroka. Istraživanje iz 2011. pokazalo je da dodavanje cvijeta banane u prehranu značajno smanjuje razinu šećera u krvi kod dijabetičkih miševa. Istraživanje iz 2013. dokazalo je da cvijet banane smanjuje proizvodnju proteina koji povećavaju razinu glukoze u krvi, poboljšavajući kontrolu simptoma dijabetesa. Zaštita srca i krvožilnog sustava. Komplikacije srca čiste su kod dijabetesa. Kalij iz cvijeta banane pomaže uravnotežiti krvni tlak, ukloniti višak soli iz tijela, što doprinosi zdravlju srca. Poboljšanje probave. Cvijet banane sadrži topiva i netopiva vlakna koja spriječavaju zatvor, vlakna potiču rad crijeva i olakšavaju probavu. Ublažavaju žgaravicu i bolove u želucu, zahvaljujući smirujućem učinku na želučanu sluznicu. Antioksidativna zaštita. Vitamin C, tanini i flavonoidi u cvijetu banane snažni su antioksidansi koji štite stanice od oštećenja uzrokovanih slobodnim radikalima. Usporavaju starenje i poboljšavaju zdravlje kože i kose. Prevencija anemije. Anemija je česta komplikacija kod dijabetičara. Cvijet banane, kao prirodni izvor željeza, pomaže povećati proizvodnju crvenih krvnih stanica, ublažiti simptome poput umora i vrtoglavice uzrokovane anemijom. Antibakterijska i protuupalna svojstva. Cvijet banane sadrži etanol koji djeluje kao snažan antibakterijski egans. Uništava štetne bakterije. Smanjuje rizik od infekcija, što je posebno važno za dijabetičare sa smanjenim imunitetom. Kako koristiti cvijet banane na učinkovit način? Priprema cvijeta banane. Cvijet banane lako oksidira i mijenja boju u kontaktu s zrakom. Kako biste sačuvali njegovu nutritivnu vrijednost i okus? Natopite cvijet banane u vodi s limunom ili blagoj slanoj vodi kako biste spriječili oksidaciju. Uklonite tučke i nektarije, ostavljajući jestive dijelove za pripremu. Smanjite gorčinu namakanjem u oktu ili limunovom soku prije kuhanja. Jela od cvijeta banane. Cvijet banane može se pripremiti na različite načine, a posebno je prikladan za osobe s dijabetesom. Salata, pomiješajte s aromatičnim biljem, pijarženim kikirikijem i laganim preljevom. Juha, kuhajte s kozicama ili nemasnim mesom, uz minimalno začina. Sok, izmiksajte ga za umak ili dodajte u smudi. Važne napomene za konzumaciju cvijeta banane. Umjerenost u konzumaciji. Dijabetičari bi trebali jesti cvijet banane 2-3 puta tjedno u umjerenim količinama kako bi izbjegli probavne tegobe. Uravnotežena prehrana. Kombinirajte cvijet banane s prehranom bogatom vlaknima, a siromašnom ugljikohidratima i šećerima. Zaključak. Cvijet banane nije samo pristupačna i lako dostupna namirnica, već i snažan saveznik u kontroli dijabetesa. Od regulacije šećera u krvi, poboljšanja probave i zaštite srca do usporavanja starenja, ova biljka nudi brojne zdravstvene prednosti. Međutim, za maksimalan učinak važno je pravilno ga pripremiti,
konzumirati u umjerenim količinama i uključiti u zdravu prehranu.